Dragi prijatelji, javljamo se iz Našica, naravno, rukometnog centra. Ovo je prava priča hrvatskog sporta. Hrvatski rukomet dobio El Clasico definitivno nakon 15 godina. Nek se pobijedilo Zagreb u derbiju hrvatskog prvenstva. Šta vi kažete? Odlična je bila tekma! Da vas čujem, da čujem najjače za Nekse. Nekse! A kako je bilo na terenu, vidjet ćete kroz kadrove i naravno izjave aktera. Zagreb tužan, ali uvjeren da ide dalje sa pobjedama na Nekse, a Nekse kaže karte će se drugačije promiješati, a nas to sve skupa veseli. Poslušajte. Tome? I sad... Evo ga, Jaro! Dečki, čestitke! Hvala lijepo. Hvala čestitke. Čestitam. O, prijatelj, nema komentara, evo. Nema ništa, pobjeda, super, sve okej bilo. Pobjeda, svaka čast, dečki. Pobjeda smo sam malo prostanke, pa ćemo kasnije. I evo nas da čutra, da ćemo nastaviti u istom tonu. A recimo, El Clasico ovaj naš postao ozbiljan? Pa je, evo, ja se nadam da će takav svaki bit. Od sad pa nadalje daćemo sve od sebe, evo još jedan put čestitam ekipi, cijeloj ovaj službi, od predsjednika, trenera, svima i evo ja stvarno da ćemo u tom ritmu nastaviti dalje. Hvala. Poludio si danas? Pa evo, nisam samo, ja mislim da smo svi bili danas na razini ovaj zadatka i samo zbog toga smo pobijedili. Prvog do zadnjeg, stvarno, nema se tu koga izdvojiti, svi su odradili svoj dio. Počevši od ovih tribina publike, ne znam da li je ovo bilo ovako, mislim da nikad ovo, da je ovo najbolja atmosfera što sam, od kad sam u Našicama što sam igrao i evo, malo mi je glas pukao i ne mogu ni disat baš, evo, sorry. Veliki derbi. Pa je, najveći derbi u Hrvatskoj. Prva utakmica je pripala njima. Mislim da nismo, danas smo... Dogovorili smo se neke stvari prije utakmice. Mislim da nismo to ispoštivali, zato su i zasluženo danas pobjedili. Ima još 3 utakmice do kraja i mi ćemo osvojiti prvenstvo, sigurno. Evo, zaslužena pobjeda Našica, ali tek je počelo, gledajte, tek je počelo prvenstvo. Palimo motore pomalo. Kako ti izgledaju ovi naši derbi? Pa super, super, evo, nažalost, izgubili smo danas, ali sami smo krivi, ali rekao sam već, vidimo se u ovog prošlo vrijeme. Treneru, čestitke. Hvala puno. Pa ja bih čestitio prije svega igračima. A odmah uz to i gledateljima koji su stvarno dali neki forte danas za hrvatski rukomet. I mislim da je danas sasvim iskreno pobjedio hrvatski rukomet. A sretan sam da je na kraju na semaforu nek se za malo bio ispred PPD-a. Čestitke svim još jedan put, sutra je novi dan, utorak, nova utakmica i idemo dalje. Onda ćemo samo kratko pitati, ovo je jedna od najvećih pobjeda tvoju karijeru? Najslađih? Pa gledajte, iskreno, ako tučeš vječnog prvaka Hrvatske, gdje sam i ja bio i radio, znam kako i šta, sigurno da je slatko. Je jedna izmed onih najljepših. Krcata dvorana, pobjeda, znači, nakon 15 godina Hrvatske lige, Znači, od kad smo ušli u ligu da ih pobjedimo u Hrvatskoj ligi, to nam se nije nikad dogodilo i sretni smo. Znamo da je još puno posla pred nama, ali moramo se danas veseliti. Ovo je opasan trigger za vas. Da, polako, mijenjaju se pozicije i mi smo pokazali da smo, da pripadamo vrhu. Tako je, da. Ništa, onda ćete se sad slaviti, ali ne puno jer čeka Pelister, jel? Pa čekamo Pelister. To nam je užasno bitno, želimo proći i želimo ući u četvrtfinale HF Lige. Pelister je danas dobio Vardara, isto jedan razlike, u Skoplju. I ne smijemo živjeti u iluzijama da smo mi sad bolji, jači, tu ima još puno utakmica za igrati. Moramo mi u hrvatskom prvenstvu pobjeđivati, moramo ići utakmicu po utakmicu, pa kako bude. U svakom slučaju napravili ste prekrasnu rukometnu priču, evo, od kada je sporta nedjeljom. Hvala na tome i čestitke na pobjedi. Hvala najljepša. Idemo se veseliti.